Pozdrav svima, ja sam Filip, student sam druge godine diplomskog studija drvno-tehnoloških procesa i trenutno se nalazim na Erasmus studentskoj razmjeni u Češkoj, točnije u Brnu, gdje sam proveo zadnjih 5 mjeseci otprilike radeći na istraživanju za diplomski rad. Trenutno se nalazim u laboratoriju gdje sam proveo puno vremena u zadnjih par mjeseci, osim što sam radio na istraživanju za svoj diplomski. Također sam sudjelovao i u par različitih projekata koji su se odvijali u to vrijeme. A ovaj video snimam prvenstveno da bi potaknuo ostale studente da razmisle o studentskoj razmjeni ili praksi u inozemstvu. Moje iskustvo do sada je bilo izuzetno pozitivno. Mislim da vam je ovo odlična prilika da se steknu nova iskustva, nove prilike, otvorite nova vrata neka. A i osim što sam ovih par mjeseci stekao puno znanja, tako sam i upoznao mnogo ljudi s kojima dijelim interesi prema struci i mogu reći da su mi se otvorile neke nove prilike koje ću iskoristiti nakon što diplomiram za par mjeseci. I također sam upoznao puno ljudi iz cijelog svijeta za koje mogu reći sa sigurnošću da će mi biti prijatelji za cijeli život. Ono što uglavnom želim reći je da razmislite o odlasku na Erasmus jer je ovo prilika koja se teško nalazi nakon završetka studija, a iskustvo je izuzetno neprocjenjivo i jako bitno i jako korisno. Nećete požaliti i ako imate bilo kakva pitanja, ako vam mogu pomoći u nekoj nedoumici, slobodno mi se javite i ja ću vam probati pomoći i odgovoriti kako znam. Do tad, ugodan dan i vidimo se brzo u Zagrebu.